Ali Dijana Trbojn, je tu li aktivistkinja u današnjoj akciji povodom 16 dana aktivizma? Pa danas je dan ljudskih prava i povodom dana ljudskih prava dijelimo, radimo uličnu akciju, dijelimo letke i druge promotivne materijale koji su vezani za borbu protiv trgovine ljudima. Znamo svi da je trgovina ljudima jel problem u Bosni i Hercegovini i želimo podignuti svijest da trgovina ljudima nije jednako što je prostitucija, da žrtve trgovine ljudima nisu jednako što i prostitutke, da je to osnovno kršenje ljudskih prava žena i djece koje su žrtve trgovine ljudima i nadamo se da će građani to prepoznati. Možda oni ne misle da je to neki problem, ali zaista jeste u Bosni i Hercegovini. I eto, ovo je jedna od aktivnosti žene BiH i drugih nevladnih organizacija u Bosni i Hercegovini povodom 16 dana aktivizma protiv rodno zasnovanog nasilja. No nije samo trgovina ljudima u svrhu seksualne eksploatacije, dok se radi o trgovini ljudima u svrhu rada, organa i tako dalje. Kod nas najviše u svrhu rada i najveći broj žrtava trgovine ljudima su u Bosni i Hercegovini su maloljetnici, odnosno maloljetnice za različite svrhe. Znači, bilo koja osoba koja radi nešto u stanju prisile može se tretirati kao žrtva trgovine ljudima, pogotovo dijete. Pa građani to poistovjećivaju otprilike da je to neko nešto hoće da radi dobrovoljno. Znači, trgovina ljudima je vezana bila za Moldavke, Ukrajinke i tako dalje. Ona se uopće ne veže za građane i građanke Bosne i Hercegovine, kao to se kod nas ne može desiti. Sad, kako nema Moldavke, Ukrajinke i žena iz istočne ili cura i djevojaka iz istočne Europe, onda kao toga nema. Mislim, to je apsolutno pogrešan stav. I dalje ima, žrtava trgovine ljudima, a Bosna i Hercegovina je država i porijekla, naše cure završavaju u drugim državama, država tranzita, pogotovo vidjet ćemo šta će se desiti sa otvaranjem ovih granica, i također država ovoga krajnje destinacije, tamo gdje završavaju žrtve trgovine ljudima za te različite svrhe. Mislim, građani, mi masu problema vidimo, a ne evidentiramo uslijed različitih ličnih nekih stvari i ličnih problema, ali mislim da se na neki način podigla svijest građana o tom problemu. E sad, treba i konstantno educirati. Zato što se modus operandi trgovaca mijenja svakodnevno. Kod nas zadnje dvije godine prema podatkama policije nije evidentirano trgovine ljudima. Nije evidentirano jedno što je trgovine ljudima. Tako da mi radimo na podizanju svijesti u stvari, znate. A prije smo radili, naravno. Prije je žena BiH bila referalna. Dok je bilo prijavljenih slučajeva, u našu sigurnu kuću su se smještale žrtve trgovine ljudima. Sad nema prijavljenih policiji i nema, ali to ne znači da ne možemo raditi druge aktivnosti, izmjene zakona, podizanje svijesti i sve ostalo. A u Bosni i Hercegovini znači postoje organizacije koje su referalne za smještaje kako stranaca, tako i domaćih žrtava trgovine ljudima. Onda kad se ukaže prilika, on će biti smještano u ženu BiH, jel svako? Zakon je donesen, samo treba da se sprovodi, da se sprovodi, da se uvežu u tijela. Borba protiv trgovine ljudima je zaista jedan od aktivnosti koja je, kako se zove, dobro se radi, ali saradnja između institucija i nevladine organizacije je iznimno dobra. Ali svakodnevno više treba raditi na podizanju svijesti i prepoznavanju trgovine ljudima kao problema, kako među profesionalcima, tako i među običnim građanima. Zakoni, svi naš zakon je dobro, samo pitanje koliko se dovoljno.